Naljepnica sa znakom suncokreta na ulazu u putničku zgradu Osječke zračne luke pokazatelj je kako se u ovome prostoru vodi posebna briga osobama sa skrivenim invaliditetom. Još po jedna naljepnica nalazi se u prostoru prijave leta i na vratima dolaska putnika u zračnu luku s prostora piste. Zračna luka Osijek s ponosom je prva u Hrvatskoj koja već evo drugu godinu zaredom sudjeluje u inicijativi Hidden Disability Sunflower programa čime smo prepoznali e, važnost podrške osobama s nevidljivim invaliditetima. E, radi se o tome da ova inicijativa omogućuje e, putnicima da na diskretan način signaliziraju potrebu za, za dodatnom pomoći ili razumijevanjem u vidu prepoznatljivog simbola suncokreta. Procijenjuje se kako jedna od šest osoba globalno pati od neke vrste nevidljivog invaliditeta, a znak suncokreta izabran je zbog njegove jasne vidljivosti, prepoznatljivosti, zaigranosti i dinamičnosti. Program provodi 15 avioprijevoznika, zastupljen je u više od 230 zračnih luka u 30 država svijeta, a Osijeku u Hrvatskoj uskoro će se pridružiti i druge hrvatske zračne neluke. Naša vizija je stvoriti inkluzivno okruženje u svim hrvatskim zračnim lukama kako bi svi putnici imali jednako ugodno iskustvo putovanja. Program je usmjeren i prema svim drugim putnicima koje se poziva na razumijevanje prema osobama ili djeci koje može bitno imaju problema s ponašanjem zbog bilo koje vrste skrivenog invaliditeta, a koja se također mogu prepoznati po znaku suncokreta kojega imaju na sebi. Znači koriste se ti znakovi prepoznavanja kako bi i ostali putnici i mogli uvidjeti da se radi o osobama koje imaju skrivene nedostatke, a ne da se radi recimo o, o neposlušnosti djeci ili tako nećemo. Zbog toga posebno su sretni roditelji takve djece kao i udruge koje povezuje skrbo osobama s različitim poteškoćama u ponašanju sa skrivenim invaliditetom ili autizmom. Ova inicijativa je izuzetno uh dobra zato što odrasli i djeca sa autizmom zapravo se u nekim životnim situacijama ne snalaze najbolje. Znači senzorički podražaj, buka, galama, veliki obim ljudi na jednom mjestu. I jako je dobro zapravo da djelatnici jel i ljudi koji rade u takvim nekakvim javnim ustanova prepoznaju osobu s tim nekakvim znakom, znači i povukuje sa strane i odrade možda na brži način nešto. Pogrešne reakcije kod ljudi obično izaziva neznanje i nerazumijevanje pa su upravo ovakvi vizualni znakovi i priča njima od velike pomoći. Mi roditelji djece s poteškoćama jesmo možda malo osjetljiviji na neke stvari, ali stvarno tražimo od ljudi samo razumijevanje i zapravo e onako, ako nemaš nešto pametno za reći, ja uvijek kažem, onda bolje možda da šute, i da se educiraju. Ja sam uvijek za to da ispričam svoju priču, ta djeca i odrasli puno mogu, ali samo uz veliku podršku. Ja bi se ovim putem zahvalila Osječkom aerodromu koji je prepoznao tu inicijativu i stvarno ovaj, aludiram na sve javne ustanove, znači od shopping centrova pa nadalje možda da uvedu ovaj, sličnu stvar, pa evo s tim suncakretom da ovaj, stvarno pomognemo zapravo našim mladim ljudima koji su građani ovog rada da što bolje se ovaj, socijaliziraju u društvo. Ključ je prije svega u razumijevanju poruče ova majka autistične djevojčice. Ja sam konkretno imala situaciju eto, u shopping centru gdje je gospođa komentirala na krikove moje curice da se osjeća kao da je u zološkom vrtu. Ja tu nisam jel, ovaj, se pokunjila nego sam joj rekla, pokušala sam na lijep način. Znači evo to je ono zapravo... Eh, nije sad stvar raninog autizma znači to je stvar općenito imamo čuperak lijevo ne desno ljudi to odmah gledaju znači moramo se senzibilizirati kao društvo mi smo svi ljudi koji zaslužujemo komad dijela ove zemlje i ovog planeta a znak suncokreta svakako je jedan od dobrih načina djelovanja u tom cilju